Lijep vam pozdrav, poštovani gledatelji. Počinje još jedna Zlatna dolina. Ostanite s nama sljedećih pola sata i pogledajte što smo vam ovoga puta pripremili. Stočari zabrinuti zbog mogućeg poskupljenja hrane kao posljedice suše i smanjenih prinosa. Neočekivano dobri rezultati u kampanji šećerne repe, zadovoljni i proizvođači i u Županjskoj sladorani. Prvo izvješće o procjenama šteta od elementarne nepogode u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Izvrsna godina za vinogradare, preduvjet da vina Iločkih podruma ponovno zablistaju i okite se brojnim medaljama i priznanjima za kvalitetu. S obzirom na sušu koja se itekako odrazila na ratarsku proizvodnju i prinose, zabrinuti su i stočari. Očekuju da bi moglo doći do poskupljenja hrane. To im predstavlja problem jer neće biti lako. Hrane je već manje, još ako bude i skuplja, strahuju od nadolazećeg razdoblja. Đeletovčanin Branko Garvanović osigurao je oko 80% hrane. Preostalih 20% zasijeće ovih dana kulturama koje će prispjeti rano u proljeće. Na taj način osigurat će dovoljne količine hrane za stoku. I onda nam je sada cilj na ovom gospodarstvu da što prije, ako bude moguće, znači ako agrotehnički uvjeti budu dozvolili, da posijemo talijanskog ljulja koji će nam doći rano na proljeće. I onda koja je to površina? Pa negdje oko 30 hektara. Oko 30 hektara ćemo posijati talijanskog ljulja, tako da bi nadoknadili ovih 20% što nam manjka od ove jeseni. Kukuruz je bio dobar, hvala Bogu, u odnosu na druge dijelove Hrvatske, ali je falilo ti neki pola metra, tri frtalja metra, bio je malo manji. Zato smo imali dosta kukuruza, imamo dosta kukuruza u silaži i to ćemo probati preći na taj način. Za potrebe oko 100 grla Garvanović je osigurao 200 vagona silažnog kukuruza i 250 vagona snjenaža, lucerna i trava. U sve to u ishrani stoke koristit će i sirovi rezanac. Još ima jedna stvar koju ćemo koristiti, s obzirom da nam je relativno blizu sladorana u Županji, koristit ćemo sirove repine rezance koje ćemo isto miješati u hrani i onda ćemo nekako pokušati se izvući, znači da imamo dovoljno hrane za stoku, jer stoka u principu ona ne zna da nema, ona mora imati ili su problemi. Kada je stoka sita i kvalitetno nahranjena, i rezultati su dobri, bilo da je riječ o kvantiteti ili kvaliteti mlijeka, te redovitom telenju. Na ovoj farmi sve aktivnosti su usmjerene, znači da bi se zadovoljile svi ti uvjeti održanja krava. To je pored, znači, samog smještaja, dobra hranidba, kvalitetna mužnja i sama manipulacija kompletno, znači jednostavno rečeno taj management farm. Ako se zadovolje svi ti uvjeti, onda krava je zadovoljna, krava može dovoljno pojesti, može dovoljno kvalitetno proizvesti mlijeka, jer meni je osnovni proizvod mlijeko, i onda će redovito ostajati gravidna i dobit ćemo svake godine od svake krave, znači to je idealno po jedno tele. Ako se bilo šta u tome poremeti, bilo hrana, bilo način držanja, bilo neka, ne daj Bože da bolest dođe, onda nastaju problemi. Nema problema ako se po jedinici, znači po kravi, proizvede što više kvalitetnog mlijeka, onda nije toliko upitna ni cijena, jer kao što znamo, na cijenu ne možemo više, u stvari nikako više ne možemo utjecati, a kamoli sa nekim prosvjedima ili nekim aktivnostima mimo proizvodnje, jer cijena je takva kakva je, kako diktira tržište i to je tu. Znači, moj jedini probitak je u tome da proizvedem što više kvalitetne hrane, da mi svaka životinja da što više kvalitetnog mlijeka i onda je to to. Dnevna proizvodnja mlijeka u ovom objektu kreće se do 1500 litara. Do nove godine cilj je dosegnuti dnevne 2500 litara mlijeka. S obzirom da je ova godina jedna od referentnih godina, ali to ne znači da će to biti ograničenje u proizvodnji mlijeka, jer baš ovih dana se u Europi razgovara o novom periodu koji će biti do 20. godine, znači u poljoprivredi, i vjerojatno će se te kvote skinuti, znači moći se proizvesti i više mlijeka, ali nama je referentna godina zato što svaki proizvođač mlijeka
jednostavno koliko bude proizveo mlijeka u ovoj godini, on će dijeliti onaj dio što smo stekli u zadnjih desetak godina. To je tako i zato mi se trudimo ovdje na farmi da što više proizvedemo i ove godine, a i u buduće sve više mlijeka, i mi imamo sada u pripremi, tako da kažem, 70-ak junica gravidni i negdje oko 40-ak, 50 krava koje će se oteliti u sljedeći mjesec i po dva dana, tako da očekujemo do nove godine prvi drugi mjesec, očekujemo znači povećanje negdje oko 2500 litara mlijeka. Inače, predviđanje za ovu farmu je oko 3000 litara mlijeka dnevno i sa tim će moći živjeti 2-3 obitelji. Upravo dobar primjer udruživanja farmera u koji se uvjerio tijekom posjeta Francuskoj nastojeće primijeniti u svom gazdinstvu. Hrvatska poljoprivredna komora Republike Hrvatske funkcionira eto drugu godinu već, aktivna je i cilj je da promiče, da preslika one stvari koje nas čekaju sutra ulaskom u Europsku uniju u našu poljoprivredu. Imao sam prigodu da smo prošlog tjedna bili upravni odbor u posjetu njihovoj komori i obišli smo nekoliko farmi, obišli smo nekoliko institucija i imaju oni isto problema. Oni imaju problema slični našima, ali ima neke stvari koje su logično u tih svojih stotinja godina prošli, prebrodili, tako da smo neke detalje tipa zapošljavanja radne snage, hitnu intervenciju sa radnom snagom koja dolazi na farmu, oni su to isto riješili. Zatim smo posjetili jedan sajam stočarski koji se održavao tamo, imaju lijepih životinja, međutim takve životinje se nalaze i kod nas, ništa lošije. Čak sam ja iz fore onako rekao dečkima, idem ja posjetiti rodbinu od mojih krava, i definitivno sam naišao na puno sestara, puno sestrični, mama od mojih krava. Znači sve to što oni imaju, imamo i mi, jedino moramo malo u svojim glavama možda svako jutro stati pred ogledalo svaki od nas pa reći ja bi trebao ovo, ja bi trebao ono, pa onda ako mi nešto treba, onda da znam točno gdje ću otići, gdje ću pitati za to, i onda jednostavno jedan određeni pritisak napraviti, znači ideje, konstruktivna rješenja ponuditi ljudima koji nas vode, pa se nadam da u sljedećih ne možda stotinja godina, nego za kraće vrijeme definitivno, da ćemo i mi neke stvari koje već radimo, ali ćemo i uokviriti, neće nam se činiti da su nam nametnute. Moj prijedlog je posebno manjim obiteljskim gospodarstvima da pokušaju jednostavno skupiti hrabrost i zaboraviti na prošlost i ono da je svako svoj gazda, i ono da pokušaju jednostavno se udružiti 5, 6, 10, 2, 3, zavisi od gospodarstva. Jer i sad na ovom putu kad smo bili u Francusku, vidjeli smo da tamo u principu rijetko ko samostalno funkcionira. Nema tako velikih sustava koji su u stanju ekonomski funkcionirati sami. To je jedan od razloga na koji će opstati kod nas i manji proizvođači. E sad, ako budemo što prije to ljudi budu složili u svojim glavama, znači to će im biti lakše. Jer definitivno neki strojevi se preklapaju, efikasnije se funkcionira, znači na tržište se izlazi sa više proizvoda koji su naši zajednički proizvod, a ne ukida se ono što je moje, što je tvoje, što je od Stipe, što je od Đuke, što je od Mate. Znači samo je bitno to sve fino dogovoriti i početi funkcionirati. U sve nužna je i legalizacija farmi. Garvanović je to učinio i savjetuje i drugima isto, bez obzira na poteškoće s kojima se susreću. U konačnici će, ustvrdio je, biti na dobitku. Mi u Vukovarsko-srijemskoj županiji možemo se pohvaliti, moramo se hvaliti sa nekim stvarima koje dobro napravimo, da smo krenuli već ima dvije i pol godine
u to, znači da se legalizira sve što se može. Već na samom početku moramo reći da se ne može sve baš legalizirati, ali ono što se može legalizirati prije svega ovisi o svakog vlasnika koji želi to legalizirati. I tu imamo isto već na samom startu jedan problem. Tu, kao što znamo, treba određena materijalna, znači financijska sredstva, i to nažalost nisu ni mala sredstva. Međutim, ako čovjek želi nešto legalizirati, može se to je znači uz probleme, uz određena financijska sredstva se može napraviti i sutra njemu će se to vrlo, vrlo elegantno i vrlo brzo vratiti. Iz mog primjera, ja sam imao sreću što sam sve u samom, kako sam gradio, sve legalizirano i sve u redu, i ja sam ovih dana dobio pozitivan odgovor na jedan moj zahtjev, znači za zbrinjavanje stajnjaka, i to se radi negdje oko 500.000 kuna. Znači od tih 500.000 kuna 75% neću morat vratiti sredstava, i znači neki je legalizacija mog objekta i 100-150.000 kuna meni će još i ostati već u ovoj jednoj, u jednom ovome mom javljanju na jednom od natječaja, a sve sutra, preksutra i ovih godina kad uđemo u Europsku uniju, sve što se bude htjelo pomoći financijski poljoprivrednicima, znači u startu će biti razmatrano ako je legalizirano. Na kraju se ovaj uspješni stočar poslužio sportskim rječnikom da zaključio: i kad se da gol u športu, ako nisi bio u opsajdu, on se prizna. Ako si bio u opsajdu, onda ti se ne prizna, a trčao si. Znači isplati se znači raditi po pravilima koja nisu nam nametnuta, pa mi ta pravila, većinu tih pravila i primjenjujemo već. Unatoč teškoj proizvodnoj godini ima i dobrih vijesti iz poljoprivrede. Do konca studenog u Županskoj sladorani planirano je proizvesti 450.000 tona šećera. S obzirom na uvjete ove godine, rezultati su i više nego dobri. Zadovoljni su i sami proizvođači, koji će za svoj trud ove godine biti i dodatno nagrađeni. Strojevi za vađenje repe svakodnevno su na terenu, a naša ekipa zatekla ih je u Njemcima. Pola posla u ovogodišnjoj kampanji prerade šećerne repe je iza Županjske sladorane. Slatki koren izađen je na nešto više od 4000 hektara, a unatoč suši rezultati su iznad svih očekivanja. Možemo reći da smo negdje prešli polovicu, više od 50% šećerne repe je izvađeno, i sa naših površina povodili smo nekih 4000 hektara, još je ostalo 3500 hektara. Dosadašnji rezultati su nešto bolji nego što smo očekivali. Naime, imamo prosječan prinos od 54,5 tone po hektaru, što je jako dobro za ovu godinu koja je, ajmo reći, na kraju od druge polovice 8. mjeseca do danas bila izuzetno sušna. Međutim, šećerna repa je iznenađujuće opstala u takvim uvjetima i imamo tako dobre prinose, a i digestija je izvanredna, znači preko 16,5 su digestije na našem području. Takva otpornost repe iznenadila je sve i teško je objasniti, no prinosi su ipak trebali biti za nijansu veći. Uspjela se oduprijeti velikoj suši, mada ona je trebala dati preko 60 tona po hektaru, kako je stanje bilo šećerne repe u 6. i 7. mjesecu. Ali razlozi tome su što repa ima dubok korijen i ona je, znači, sve do negdje 6. 8. kad smo dobili posljednju kišu, dotle repa bila u izvanrednoj kondiciji, iako se već i tada na drugim kulturama primjećivalo manjak oborina, a šećerna repa je evo uspjela, ona je takva biljka koja je najvećim dijelom, odnosno cijela je u zemlji, tako da je ipak uspjela opstati i dati ipak neke rezultate koji nama su zadovoljavajući. Suša je u jednom dijelu čak i pogodovala relativno dobrom zdravstvenom stanju repe. Nije bilo dovoljno vlage da bi se razvila bolest pa da sav list ode. To se znalo događati u prijašnjim godinama sa visokim temperaturama i visokim sadržajem vlage. Ali ako se sjetimo da smo mi imali vlažnost krajem 8. mjeseca nekih 30% u zraku, što za ove krajeve je jako neobičajeno, tako da nije bilo velikog razvoja bolesti, međutim ona je bila stalno prisutna, recimo u nekom omjeru od 30% na repi, što se ne može vidjeti u takvom efektu kao kad odbaci sav list, ali je ipak bilo bolesti, međutim nije utjecala značajno na prinos i na rezultate šećerne repe.
Dobri ovogodišnji rezultati dijelom se mogu zahvaliti i sladoraninim stručnjacima koji su svakodnevno na terenu. Ovisno o potrebama usmjeravaju proizvođači na potrebne radnje. Mi smo ostvarili jedan partnerski odnos uzajamnog poštovanja sa našim proizvođačima i sve što mi donosimo kao neke napretke, neku novu tehnologiju, oni vrlo rado prihvaćaju jer su vidjeli da im to ipak pomaže da budu sve bolji. Pavo Margić iz Njemaca repu proizvodi već dugi niz godina. Stručna mu je pomoć osigurala iznimno dobre prinose, za koje će ove godine biti i dobro plaćen. Naime, pod utjecajem rasta cijena šećera na inozemnim tržištima, cijena po toni proizvedene repe korigirana je na rekordnih 300 kuna. Stručnjaci su iznimno dobri. Inženjer koji nas stalno obilazi, s nama kontaktira, je stvarno pravi čovjek, ima znanje i prenosi nama i mislim da tu nema. Sladorana nam isplati, uglavnom je uredan platiša do sad, bar do sad, samo da ostane tako, ja mislim da ćemo mi biti zadovoljni. Iako načelno zadovoljan, Pavo se ove godine ipak odlučio za smanjenje hektara pod šećernom repom. Velik broj nekada značajnih proizvođača nije uopće sijao. Razloga za to je puno, no u sladorani se nadaju kako će nova godina donijeti i nove hektare pod slatkim korijenom. Manjila se pod hektarima, ove godine drastično manje ima je. Ali eto, ima nas koji nismo odustali, dosta je ljudi odustalo, nisu je uopće sijali ove godine, a mi evo sijemo već niz godina. I ona je biljka zahtjevna, ali je i dohodovna. I ima svoju cijenu naprijed spram drugih kultura. Zbog čega ste vi ove godine ipak sijali manje repe? Pa zbog toga, baš zbog same cijene, znali smo unaprijed cijenu i sve, a ovo sve, evo kukuruz ima ove godine cijenu, ali ga je i podbacilo, dok ovih godina u jesen je jako loša cijena bila kukuruzu. I zato nismo ga toliko sadili, a repu mislim da ćemo i na godinu isto. Ove godine je bilo, naime naši proizvođači su malo, ajmo reći, bili zavedeni sa obećanjima na drugim kulturama, tako da su malo nam zakazali u sjetvi šećerne repe. Ova godina je pokazala da ipak je šećerna repa ta koja je jedna konstanta i standard i gdje čovjek ako imalo sluša, imalo radi, ne može izgubiti nikako, može samo dobro zaraditi i mislim da će se ove godine, odnosno za narednu godinu, proizvođači vratiti i da ćemo ipak opet imati, znači, neke površine koje su nama zadovoljavajuće od 9 do 10 tisuća hektara. Površinama postigli rekordni prinosi, sladorana već niz godina proizvođačima nudi mogućnost poboljšanja samog tla. Karbokalk se pokazao kao idealno rješenje za reguliranje kiselosti, no nisu svi u dovoljnoj mjeri prepoznali te pogodnosti. Ne bih pošten prema sebi kad bi rekao da jesu u potpunosti, još oni nisu razumjeli. Dana u dan, iz godine u godinu se trudimo objasniti im da je karbokalk poboljšivač tla. To nije samo kalci, to su i drugi elementi i mikroelementi koji su potrebni tlu. Pored toga on naravno i strukturu tla mijenja i puno je lakša obrada. I vjerojatno jedan dio zasluge ovoga što repa nije osjetila tu sušu je upravo primjena karbokalka. Moram pohvaliti ipak proizvođače da iz godine u godinu sve više karbokalka primjenjuju. Ja se nadam da ćemo za par godina doći na razinu zapadne Europe gdje karbokalk se svake godine primjenjuje. Još je nešto iznimno važno u proizvodnji repe, a čini se kako su na taj dio proizvođači zaboravili. Bez obzira na modernu mehanizaciju i sredstva za zaštitu, kopanje neizostavno želeli se postići zadovoljavajući rezultati. Repa jednostavno iziskuje svakodnevan nadzor i brigu. Repa kad se sije, svaki dan treba biti na njivi. Svaki dan gotovo do samog vađenja. Zahtjevna, ali evo, koje sije već godina, jednostavno vi nju i zavolite kao biljku. I dohodovna je, da smo jasni, spram drugih biljaka. Zahtjevna je, svaki dan se mora obilaziti. Poglavito kad u nicanju, od pipe, od štetnika, to moramo je paziti svaki dan. No i uz takvu brigu treba će proći još nekoliko godina da se dostignu razvijenije evropske zemlje. Teško je govoriti o tome da li smo uhvatili korak, budući da su oni ipak ranije počeli i ulaganja i rekonstrukcije svojih tvornica. Ulaganje u poljoprivredu sređen je potpuno, zna se točno ko šta sije i koliko sije. Kod nas to još nije do tog nivoa došlo. Međutim, za ovo razdoblje što smo napravili i što smo uspjeli, mislim da smo mi tu negdje al pari njima, s tim što prestoji još
dosta zahvata i još jedno 5 godina, pa bi mogli stvarno se čak i natjecati sa zapadnom Europom. Sladorana ni s trenutnim rezultatima ne može biti nezadovoljna, posebice ako se uzme u obzir kako se posljednja 2 tjedna proizvede i do 1000 tona šećera dnevno. Do konca studenog trebali bi okončati radovi na preradi repe, od kojeg bi se trebalo dobiti ukupno 450 tisuća tona šećera. Na takozvanu zelenu kampanju već tradicionalno će se vezati žuta, a prerada sirovog šećera i šećerne trske trebala bi okončati do Božića. U nastavku donosimo još nekoliko kratkih vijesti, među ostalim o prvim procjenama štete od elementarne nepogode u Vukovarsko-srijemskoj županiji. Prema dostavljenim izvješćima općina i gradova na području Vukovarsko-srijemske županije, u prvom izvješću ukupno je 4564 fizičke osobe te 165 pravnih osoba prijavilo štetu na oko 85 tisuća hektara poljoprivrednih površina, na kojima postotak štete iznosi od 25 do 100%, a prema prvim procjenama šteta iznosi više od 218 milijuna kuna. Ovo je prva procjena štete, a gradska, odnosno općinska povjerenstva za procjenu šteta od elementarnih nepogoda obrađuju prijave prema propisanoj metodologiji za procjenu šteta od elementarnih nepogoda, te su dužni u roku 50 dana od dana proglašenja elementarne nepogode dostaviti konačno izvješće Županijskom povjerenstvu za procjenu šteta od elementarnih nepogoda. Podsjetimo kako je zbog velikih materijalnih šteta na poljoprivrednim kulturama i višegodišnjim nasadima nastalih kao posljedica smanjene količine padalina Vukovarsko-srijemski župan Božo Galić proglasio elementarnu nepogodu za cijelo područje Vukovarsko-srijemske županije. Hrvatska banka za obnovu i razvitak je predstavila izmjene kreditnih uvjeta po kreditnim linijama banke. Izmjene se odnose na produljenje počeka i rokova otplate. Sve detaljne informacije oko kreditiranja i izmjena kreditnih uvjeta zainteresirani mogu pronaći na web stranici Hrvatske banke za obnovu i razvitak. U 2011. pamtit će vinogradari jednom od najboljih kada je riječ o urodu. Potvrdu tomu dolazi iz iločkih podruma jer suša koja nije pogodovala ratarskim kulturama ipak je bila od koristi. Berba se polako privodi kraju, a izvrsna vinogradarska godina preduvjet je da vina iločkih podruma ponovno zablistaju i okite se brojnim medaljama i priznanjima za kvalitetu. Berbu grožđa nikada nije pratilo ovoliko sunčanih dana. Za djelatnike Iločkih podruma to je značilo uzastopnih 40 dana rada u vinogradu, no ipak posljednje dane pomutila je kiša. Željku pak, rekorderu u berbi grožđa, prolazne padaline nisu zasmetale. Traminac, on je malo najteže, brat njega, recimo oko 900, graševine tako oko 1000, 1100, 1200, zavisi. Frankovke je nje može 1500 kilograma. Da. Bilo teško ili ne, ova će godina u sjećanjima vinogradara ostati zapamćena kao jedna od najboljih kada je riječ o urodu. Dosta je bilo grožđa. Beremo svaki dan, onda nam to već ono prođe. Što kaže, dan ni ne osjetimo da smo radili. Navikne se sve s vremenom. I taman kada se stvorila navika, berbi se primakao kraj. Postignuti rezultati potvrdili su predviđanja vinogradara. Suša koja s jedne strane nije pogodovala ratarskim kulturama, s druge je pak strane bila od koristi, jer šećer i grožđu na željenoj su razini. Ja bih rekao ovako da će Iločki podrumi, dakle djelatnici Iločkih podruma i sami naši kooperanti pamtiti ovu berbu po samo dobrom. Dakle, godina je bila izuzetno sušna, za razliku od prošle godine koja je bila kišna, gdje je palo 1000 litara i nešto preko 1000 litara, ove godine svega oko 200. Međutim, znamo da trs zadnji je taj koji će osjeti sušu. Poklopile su se sve da je bilo dovoljno sunčanih sati, da su sastojnice u grožđu, što su šećeri, alkohol i kiseline, idealne, da prinose imamo upravo onoliko koliko nam nalaže neki zakon o vinu, to je sve preko 110 meteri, 112, 115 po hektaru i izuzetno kvalitetno grožđe po meni je otišlo u podrume. U Iločkim podrumama imamo negdje oko 350 hektara, a na rodu negdje 300, očekujemo
isto toliko vagona grožđa, a od tih 350 hektara 50% je graševina kao naša najzastupljenija sorta, a imamo 60 hektara traminca, 20 hektara šardonea, 15 hektara crnih sorti frankovke, 13 kabernea i ostalih ovih sitnih koje ostavljamo za neke sitne stvari. Imamo 10 hektara umatičenog nasada gdje imamo hektari portugisa i sovinjona, jer mi se bavimo i proizvodnjom sadnog materijala pa nam trebaju i te sorte. Da su očekivanja ovogodišnje berbe uistinu visoka, potvrda je stigla i od strane enologa, no do konačnog proizvoda potrebno je još mnogo. Od praćenja fermentacije, bistrenja, odležavanja vina, iako ćemo mi ove godine sa kvalitetnim vinom krenuti dosta brzo, znači nadam se da će već prije kraja ove godine graševina 2011. biti na stolu. Recite nam koliko, evo sada je pitanje, ali ne znamo kako ga drugačije formulirati, koliko litara vina možemo očekivati od ove sezone? Pa evo, ne znam, možete vidjeti, svi tankovi su puni, znači preradili smo preko 7,5 miliona kila, znači možemo očekivati dosta vina. Dosta vina. Dolazi nam i Martinje, do Martinja hoće li nešto već biti na stolovima? Da, mi moramo krenuti, već bistrimo vino, kao što je prerada još u toku, ali već nažalost neka vina se moraju i bistriti, tako da ćemo krenuti sa rajnskim rizlingom i sa jednim dijelom graševine. A do tada enolozi će nadzirati proces proizvodnje, međutim za kvalitetu vina važan je dobar početak. Možemo reći da najvažniji dio proizvodnje je još onaj u vinogradu. Znači, ako u vinogradu imamo izuzetno dobru godinu, ako imamo lijepo grožđe, onda je puno, puno lakše u podrumu odraditi posao i dobiti vrhunska vina. Zato svake godine ne možemo imati vrhunska vina. Znači, pojedine godine su izuzetno povoljne za neke kategorije. Znači, enolog može samo sa svojim postupcima doprinijeti malo da popravi kvalitet, znači, ali ako je godina loša, onda je jako teško dobiti vrhunska vina. Znači, ova godina je bila izuzetno dobra i ja se nadam da će biti takva vina i u Hrvatskoj. Vina neće zasigurno ponestati i zahvaljujući kooperantima od kojih je otkupljeno preko 4 milijuna kilograma kvalitetne sirovine. Stoga se iz iločkih podruma nadaju vrhunskim vinima, a mjesta će u ponudi biti i za predikatna vina. Kasna berba traminca već je odrađena. Ostavili smo površine neobranog grožđa za izbornu berbu. Nadam se da će biti izborna berba prosušenih bobica, jer jedinu berbu prosušenih bobica smo imali 2006. koja je bila isto ovako povoljna kao i ova. Ja se nadam da ćemo ponoviti izbornu berbu prosušenih, a naravno i ledeno vino. A nešto ćemo ostaviti za ledenu berbu. Nadam se da ova godina je takva, za sad to grožđe prekrasno stoji. Nadamo se da će sačuvati, da ćemo imati i to kako treba i u redu. Zato će prije svega biti ključno zdravlje grožđa. Prošle godine je bila izuzetno teška i prošle godine koje sam čuo vinograde, to bi rekli da je bio stručnjak. Ova godina nije bila zahtjevna za bolesti štetnike, ali normalno se moralo štititi vinograd svaki 10-12 dana, jer taj koji nije radio, koji nije štitio, ima ponovo i pepelnice i peronospore, a hvata ga i moljac. Dakle, vinograd je uvijek taj koji se mora tretirati u određeno vrijeme. Naravno se moglo ove godine poigrati, pa se u takvoj godini možda se spasi jedno tretiranje, nešto se manje financijski prođe, ali to je sve veliki rizik. Mi smo imali 8 zaštita i grožđe je izuzetno zdravo. Međutim, sa završetkom berbe poslovima u vinogradu još uvijek nije kraj. Proces se nastavlja dalje. Mi imamo određeni broj hektara koji su nam vinogradi 30 godina, pa ćemo ti 10 hektara izvaditi. Pripremamo tlo za zimu, dakle razoravamo vinograde kao što sami vidite. Dalje zagrćemo ove mlade vinograde, pošto mi imamo 50 hektara vinograda u prvoj i drugoj godini, dakle njih zagrćemo od da ne bi pozebline došle. I normalno se nastavlja. Nakon opadanja lišća se kreće sa rezidbom. Recite nam, evo, koliko je ključna ta priprema tla? Pa svakom slučaju ključna. Mi za sad nemamo zatravljene vinograde, mislim da će ići određeni broj hektara pa ćemo sijat travu, jer je to lakše i odmah je manja opasnost od bolesti štetnika. Ali za sada razoremo, ako budemo stigli baciti gnojivo, i na proljeće kad se vrati brazda, dakle, počinje novi ciklus, nova proizvodnja. Vinska priča iločkog kraja s jesenjim danima tek otpočinje. Što će donijeti zima, te hoće li i ova godina obilovati medaljama i priznanjima za kvalitetu? Ako se pojutru dan poznaje, moglo bi biti upravo tako.
Bilo je to sve u ovotjednoj Zlatnoj dolini. Hvala što ste bili s nama. Ostanite i dalje uz program Vinkovačke televizije. Mi se ponovno vidimo za tjedan dana. Lijep vam pozdrav.